dragi naši učenici, roditelji, udomitelji i svi ostali koji brinete o dobrobiti naše djece. U ovoj posebnoj, a ne kažem kritičnoj situaciji, hoću vam poručiti da Centar za odgoj i obrazovanje, odnosno svi njegovi zaposlenici, neprestano rade na novim načinima i metodama pružanje potpore našim učenicima u odgojno-obrazovnom radu tijekom izvođenja nastave na daljinu, odnosno dok su naši učenici kod kuće. Nadam se i vjerujem da ćemo u tome i uspjeti. Stručni suradnici škole izradili su video uratke u kojima vas kratko i jasno informiraju o tome kako se treba ponašati dok traje opasnost od zaraze, odnosno dok traje nastava na daljinu i dok učenici borave kod kuće. Sve važne poruke i informacije možete naći na web stranici škole, odnosno na Facebook stranici škole. Svaki razrednik učenika je zadužen za pripremu i dijeljenje svih nastavnih materijala za pojedini razred ili odgojno-obrazovnu skupinu. Svi nastavni materijali su dostupni na web stranici škole u mapi pojedinog razreda i odgojno-obrazovne skupine. Nastavni materijali su pripremljeni prema tjednom rasporedu, a uključuju nastavne materijale i upute ostalih stručnjaka koji tijekom tjedna rade s učenikom iz pojedinih razreda, odnosno odgojno-obrazovnih skupina. U mapi razreda nalaze se dakle i svi nastavni materijali dodatni edukacijskih rehabilitatora, logopeda, socijalnih pedagoga, psihologa, knjižničara te predmetnih učitelja glazbene, likovne i tjelesne i zdravstvene kulture. Sve te materijale možete preuzeti sa naše web stranice u bilo koje doba dana i noći. One odrasle osobe koje te materijale iz bilo kojih razloga neće moći preuzeti sa web stranice škole, mogu ih preuzeti u pravilu petkom za naredni tjedan u našoj školi. Materijali se preuzimaju za to predviđenom prostoru kod ulaza u školu, bez da se ulazi ostatak školske zgrade od 9 do 14 sati. Oni koji će doći po materijale u školu dužni su to pravovremeno javiti razredniku učenika da bi se nastavni materijali na vrijeme mogli pripremiti. One odrasle osobe koje ne mogu koristiti ove dvije mogućnosti, dakle dolazak u školu ili web stranicu, dužni su javiti tu nemogućnost razredniku učenika, da bi u tom slučaju razrednik učenika dostavio nastavne materijale putem pošte. Molimo odrasle osobe da sve nastavne materijale koje djeca rade kod kuće vrate u školu razredniku po završetku izvođenja nastave na daljinu. Svi razrednici su formirali razredne grupe na Viber aplikaciji, pa molimo da se sva moguća komunikacija odvija tu, znači i s razrednicima, a na taj način i školom. Za sva ostala pitanja i prijedloge svakako vam stojimo na raspolaganju i na broj telefona 040-328-004. Čuvajte sebe i druge, pridržavajte se svih uputa koje svakodnevno daju stručnjaci, na taj ćemo način svi skupa ostati zdravi. Vidimo se uskoro.